Dobar dan i dobrodošli u još jednu video lekciju iz biologije za učenike 7. razreda. Tema ove današnje video lekcije je imunosni sustav čovjeka. Ako ćete pažljivo pratiti ovu video lekciju, na kraju biste trebali moći objasniti važnost imunosnog sustava za zaštitu od bolesti, povezati imunosnu reakciju sa stjecanjem imunosti, staviti u odnos epidemiološki lanac i mjere sprječavanja širenja zaraze, ukazujući na važnost prevencije, i prepoznati najčešće alergene i simptome alergije. Za praćenje ove lekcije pripremite bilježnicu i olovku. Možete zapisivati neke pojmove s kojima ćete se susretati tijekom ove lekcije, a isto tako na kraju imamo nekoliko zadataka koje bi bilo dobro da riješite. Ako se pitamo što je to imunost, najkraći i najjednostavniji odgovor je da je to sposobnost organizma da se odupre djelovanju stranih tvari koje ulaze u organizam na različite načine. Naime, mi smo stalno, svakodnevno, izloženi djelovanju različitih tvari koje ne pripadaju našem organizmu. Možemo ih unijeti u organizam disanjem, onda kontaktom preko kože i sluznice, ili recimo hranom. Kada kažemo strane tvari, onda mislimo na sve ono što nije dio našeg organizma, našeg tijela, a to su znači različiti virusi, bakterije, gljivice, pa i neki protisti, različite čestice, na primjer prašine, peludi i tako dalje, dakle sve ono što nas okružuje. Imunost, odnosno sposobnost organizma da se obrani od bolesti, može biti prirođena i stečena. Prirođena, kao što sama riječ govori, s njom se rodimo. Dakle, to je prvenstveno koža koja nas štiti od vanjskih utjecaja, različitih tvari. Zatim sluznica, recimo sluznica nosa, koja je vlažna i ljepljiva i na taj način omogućuje da se neke strane tvari zalijepe za tu sluznicu. Zatim naš organizam na strane tvari može reagirati povišenom tjelesnom temperaturom, a tu su i leukociti, vrsta bijelih krvnih stanica koja prepoznaje strane čestice, dakle strane tvari, i uzročnike bolesti i uništavaju ih. Stečena pak imunost, nju stječemo tijekom života na način da prebolimo neku bolest ili nakon cijepljenja. Naime, i preboljevanjem bolesti i cijepljenjem nastaju važna antitijela koja ostaju u organizmu cijeli život, dakle nakon preboljene bolesti ili nakon cijepljenja, i uspješno nas brane od tog istog uzročnika bolesti ako opet uđe u organizam. Da bismo stekli imunost, mora se dogoditi imunosna reakcija. Imunosna reakcija započinje tako da strane čestice, odnosno strane tvari koje uđu u tijelo, budu prepoznate od strane leukocita. Naime, strane čestice na svojoj površini imaju određene proteine koje leukociti mogu prepoznati kao nešto što je strano tijelo, odnosno što ne pripada organizmu. Leukociti će tada te strane čestice ili strane tvari uvući u svoju stanicu i razgraditi ih. Imunosna reakcija, međutim, može se i dogoditi ako transfuzijom krvi osoba koja prima krv primi neodgovarajuću krvnu grupu. Tada može doći do sljepljivanja eritrocita i do, naravno, neučinkovitog djelovanja samih eritrocita i zapravo nastupa smrt. Evo, ove slike prikazuju kako leukocit prepoznaje neku stranu česticu, recimo da se ovdje radi o nekom virusu, uvlači ga u svoju citoplazmu i tamo ga razgrađuje. Još jedan važan događaj koji se zbiva tijekom imunosne reakcije je nastanak posebnih stanica i njihova dioba, dakle stanica, koje proizvode takozvana antitijela. Antitijela su posebne bjelančevine koje vrlo efikasno, vrlo učinkovito djeluju protiv čestica koje izazivaju bolest,
na taj način da se vežu za njih i tako onemogućavaju njihovo djelovanje, a i lakše ih dopremaju do leukocita koji će ih na isti onaj način, dakle uvući u svoju citoplazmu i tamo razgraditi. Važno je naglasiti da ova antitijela ostaju trajno u organizmu, pa jednoga dana ako organizam opet dođe u kontakt sa istim uzročnikom bolesti, antitijela će ga odmah uništiti i mi se zapravo nećemo niti razboljeti. Još jedan važan način stjecanja imunosti je cijepljenje. Naime, cijepljenjem se u organizam ubacuje mala količina oslabljenog uzročnika bolesti, dakle uzročnika koji ne može izazvati bolest, ali pokrenut će se imunosna reakcija kao što smo maločas vidjeli. Rezultat te imunosne reakcije biti će nastanak antitijela, što je jako važno ako nekad u životu dođemo u kontakt sa uzročnikom te bolesti koji može izazvati bolest, mi ćemo već imati gotova antitijela protiv te bolesti, nećemo se razboljeti i nećemo imati posljedice od te bolesti koje mogu biti i ozbiljnije. Ovaj video sniman je u travnju 2020. godine i usred smo epidemije koju uzrokuje jedan virus, koronavirus ili COVID-19. Epidemija je stanje kada veći broj ljudi na nekom području oboli od neke bolesti u kratkom vremenu. No međutim, ovdje se ne radi samo o epidemiji, dakle ne radi se o nekom manjem području lokalno, nego se radi o zarazi koja je ugrozila cijeli svijet. Dakle, radi se o globalnoj pandemiji. Kako bi se neka bolest proširila, odnosno najprije pojavila pa proširila, moraju biti zadovoljeni neki uvjeti. Zadovoljenost tih uvjeta nazivamo epidemiološkim lancem. Naime, najprije mora postojati izvor zaraze, dakle čestica koja uzrokuje zarazu. Zatim putevi, odnosno načini kako se taj uzročnik bolesti širi. U primjeru koronavirusa je način širenja bolesti kapljičnim putem. To je vrlo čest način općenito širenja virusa. Mora postojati ulazno mjesto gdje dakle ta zarazna čestica ulazi u organizam. Kao što znamo, kod ovog koronavirusa to su nos, usta ili oči. Zatim je važno isto tako kolika je brojnost, odnosno zaraznost uzročnika. U slučaju koronavirusa zna se da je i sasvim mali broj čestica dovoljan da bi izazvao zarazu. Dakle, taj uzročnik bolesti je vrlo zarazan. I naravno, bitna je i osjetljivost domaćina, dakle u kakvom je stanju imunološki sustav i kako se može oduprijeti uzročniku bolesti. Isto tako kod ove epidemije koronavirusa vidimo da neki ljudi prebole bolest bez da imaju neke značajne simptome, a neki nažalost od te bolesti mogu i umriti. Upravo zbog ove pandemije koronavirusa jako puno se priča o tome kako umanjiti rizik od zaraznih bolesti. Pa evo, prepišite sada ove poveznice gdje ćete pronaći postupke kako mi svi možemo doprinijeti sprječavanju bolesti. Pa nakon što odgledate ovaj video, odite na ovu stranicu i vidite i zapišite koji su to sve načini kako se može spriječiti općenito zaraza. Isto tako možete na ovoj poveznici pronaći načine kako održavati higijenu u prostorima gdje boravimo. Isto tako postoji posebne upute kako održavati higijenu u prostorima gdje boravi bolesna, odnosno zaražena osoba.
Podsjećam da sve relevantne informacije vezano i uz ovu zarazu i uz druge zaraze možete naći na stranicama Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. I sada ćemo još spomenuti jedno stanje koje se javlja ako naš organizam pretjerano reagira, a to je alergija. Dakle, alergija se javlja kod određenog broja ljudi i to na neke određene tvari. Dakle, najčešće su to tvari na koje se imunološka reakcija ne bi trebala pojaviti, no ona se pojavi i uzrokuje određene simptome kod ljudi. Tvari koje izazivaju imunološku reakciju, a ne bi trebale, zovu se alergeni. Od najpoznatijih alergena tu su pelud, zatim grinje, onda dlaka nekih životinja, mačaka recimo vrlo često. Zatim neke vrste hrane uzrokuju alergije, recimo jaja su česti alergeni, mlijeko, jagode ili orašasti plodovi, a otrov pčele ili ose mogu kod nekih ljudi izazvati teške imunološke reakcije. Najčešći simptomi alergije su curenje nosa, zatim kihanje, suzenje očiju, urtikarija i svrbež na koži i oticanje sluznice, što je osobito opasno, jer ako sluznica unutar nosa, odnosno usta, natekne, onda može doći do gušenja i to je svakako jedno teško stanje koje zahtijeva zapravo jednu hitnu reakciju. Ako ste pažljivo slušali ovu video lekciju, onda vjerujem da ćete znati odgovoriti na ova tri pitanja. Dakle, ako smo preboljeli vodene kozice, zašto se od te bolesti nećemo opet razboljeti? Sjetite se antitijela. Drugo pitanje je kojim postupcima svi možemo utjecati na sprječavanje širenja zaraze. To ćete pročitati ili ste već pročitali na onoj poveznici koja je bila u jednom od prethodnih slajdova. A isto tako možete to sada, dakle tijekom travnja 2020. godine, svakodnevno smo izloženi, dakle preko medija upozoreni smo na načine kako možemo spriječiti zarazu i sačuvati svoje i tuđe zdravlje. I jedan zadatak koji govori o jednoj bolesti, dakle dječja paraliza, je bolest koju uzrokuje virus i napada živčani sustav, osobito kod djece. Posljedice mogu biti trajna paraliza udova. Sredinom prošlog stoljeća to je bio veliki problem, sve dok nije pronađeno cjepivo. Kako je pronalazak cjepiva protiv ove bolesti omogućio da dječja paraliza danas više nije problem? Evo, nadam se da ćete to znati pojasniti nekome u nekoliko rečenica. Evo, to bi bilo sve što se tiče ove video lekcije o imunosnom sustavu. Nadam se da ste nešto naučili i srdačan pozdrav. Do neke sljedeće prilike.